U studiju Hrvatske uživo pozdravljam predsjednike Kukuriku koalicije, gospodina Silvana Hrelju, HSU i gospodina Jozu Radoša iz Hrvatske narodne stranke, te marketinškog stručnjaka Krešimira Macana koji je u posljednjih dana napisao i objavio nekoliko iscrpnih analiza proteklih izbora. Sudjelovali ste i u objavljivanju u znanstvenom časopisu Čudo njihovog istraživanja, znanstveni pogled na parlamentarne izbore. Gospodo, u predizbornoj kampanji niste baš previše komentirali istražne radnje protiv Ive Sanadera. Imate li ikakav komentar na Kosanovićevu priču? Dobro, ali vjerojatno gospodin Macan nam može odgovoriti na pitanje koliko je pritvaranje istrage, otvaranje istraga zapravo utjecalo na ove izbore? Utjecalo manje nego što se misli. Dakle, prema istraživanju Ipsos Pulsa, oni su pitali birače kada su odlučili i 3 od 4 su odlučili daleko prije kampanje. Dakle, daleko prije svih ovih istraga i svega što je moglo utjecati na njih. Dakle, ne stoje izjave HDZ-a da je ovo sve zapravo tempirano kako bi se srušilo povjerenje birača? Ne, najviše utjecalo na njih same. Dakle, oni su se malo u tim pritiscima izgubili. Dakle, samo ona presica na dan kad je podignuta optužba bila je zbrda zdola, nije bila pripremljena kao da oni to nisu očekivali. A znali su onaj prvi dan kad su otvorene istrage protiv korupcije da bi to jedan dan moglo doći na njihova vrata. A ova ovdje odluka o puštanju odnosno u ukidanju pritvora, dakle spekulacije su u medijima da je isto tako podešeno po izbornom tajmingu, 2 dana nakon izbora, ne prije izbora. Kako to komentirate? Pravosuđe je neovisno, dakle mi ne možemo govoriti o njihovom, kad oni biraju tajming, neki moment za nekakvu odluku. Ja nemam problem s ovom odlukom jer u principu svi mi imamo neka prava, nekad ih zaboravimo jer mislimo da je krimen puno veći pa da ne bi trebali imati prava, ali svak ima prava ako su razlozi za zadržavanje u pritvoru. Govorimo samo o pritvoru, ništa se drugo nije promijenilo. Dobro, svi kažu, ništa se u samom procesu nije promijenilo. Samo razlozi za to da bude u Remetincu ili bude doma u kućnom pritvoru ili već to bude odlučeno, to je bitna razlika za njega, za osobu, kako će se ona osobno osjećati. Za sve nas i za sam proces ostaje sve isto. Danas je naime USKOK odustao od optužnice protiv Jarnjaka, no je najavio podizanje optužnice protiv HDZ-a kao pravne osobe, Ive Sanadera, tajnice, blagajnice Pavošević, Ratka Mačeka i to je to. Dobro. Ja bih samo dodao da mi je tu problematična nadležnost Ustavnog suda. Naime, mi imamo 3 razine sudovanja i sad se u te 3 razine još ubacuje i Ustavni sud, koji se dakle miješaju u procesne postupke. Dakle, to je nešto što je problematično i mislim, želim to reći da se čuje ta objekcija. Dakle, ipak imate komentar, sad smo ga čuli, a zapravo smo vas pozvali kako bi s vama malo protresli vaša predizborna obećanja. Jučer smo tijekom dana i u našoj emisiji i svim drugim emisijama i Hrvatske televizije i ostalih medija komentirali gospodarske poteze koje javnost očekuje i koje Kukuriku koalicija namjerava prve poduzeti. Danas ste ovdje kod nas kako bi raspravljali o ovom drugom dijelu, takozvanom društvenom sektoru. Za početak razgovora Matko Bušilić će nas podsjetiti što ste to obećali glasačima u svom planu 21. Dio gospodarskog plana 21 zaokupio je veći dio Kukuriku kampanje. Obrazovanje, znanost, kultura, pravosuđe, zaštita okoliša i ostatak društvenog sektora ostali su na marginama zanimanja javnosti. Neću vam reći napravit ćemo to i to i sagradit ćemo to i to. Osim Pulske bolnice, to moramo sagraditi jer to je dug Hrvatske države prema Istarskoj županiji. Dok su se obećanja na predizbornim skupovima mogla skupljati na kapaljku, Plan 21 donosi niz reformi i mjera u društvenom sektoru. Tako je kultura našla svoje mjesto u točki 8. Nova vlast je vidi kao hrvatski izvozni brend zajedno s turizmom. Sveučilišnu i znanstvenu zajednicu žele otvoriti za brojna ulaganja kako bi postala konkurentnija. Privatni sektor trebao bi dati velik dio kolača za razvoj i istraživanje. U obrazovanju, čini se, neće se mnogo toga promijeniti. Besplatnog obrazovanja ima, ali za redovne studente koji na vrijeme ispunjavaju svoje studentske obaveze. Zdravstvena politika je zdravlje za sve. Žele smanjiti liste čekanja čak 50% i to do 1. srpnja 2012.
Vrlo skupu medicinsku opremu žele bolje iskoristiti, a radno vrijeme bolnica trebalo bi se prilagoditi pacijentima. Najavljen je tako i preustroj HZZO-a, a e-zdravstvo kojim se toliko hvalio ministar Darko Milinović bilo bi temelj modernog zdravstvenog sustava i budućeg ministra Ostojića. Neovisno, nepristrano, stručno, učinkovito i odgovorno pravosuđe trebalo bi nas dočekati na kraju 4-godišnjeg mandata. Svi sporovi trebali bi se rješavati ubrzano, a brojni zaostali predmeti konačno bi trebali dočekati sudski epilog. Zaštita okoliša za novu vlast važno je političko i razvojno pitanje. Navode tako brojne mjere kojima će poticati razvoj obnovljivih izvora energije, održivi razvoj prirodnih resursa te proizvodnju i izvoz zdrave hrane. Lokalna samouprava trebala bi dobiti veće ovlasti. Hrvatska bi se prema obećanjima nove vlade napokon trebala decentralizirati. To je dakle plan. Neke stvari ću vas sad konkretno pitati koji su prvi koraci. No prije toga, gospodine Radoš, moram vas pitati, danas mediji izvještavaju o navodnom sukobu gospodina Milanovića i gospodina Čačića. Znate li što o tome, je li to istina? Ja sam bio sa gospodinom Čačićem nekoliko desetaka minuta nakon toga i taj sastanak je bio vrlo uspješan, a gospodin Čačić je bio dobro raspoložen. Dakle, nema sukoba? Nema. Gospodine Macen, čini se da mediji jedva su dočekali već prvu ovakvu malu mini afericu. Svi su pisali o tome na naslovnicama. Ma u principu ono što svi smo očekivali bili u kampanji je bilo isto malo više iskrica i sad vjerojatno pokušavaju mediji nadoknaditi to sa nekakvim iskricama unutar koalicije. Ja mislim da će to biti najveći izazov u stvari za Zorana Milanovića i čelnike stranaka da pokažu jedan novi model vladanja, koalicijski model. Dakle, gdje će biti uvažavanje partnera i razgovora, gdje će biti nekih razlika, ali će u principu to rješavati na drugi način, ne kako se rješavalo za vrijeme Račanove vlade ili daleko od onog načina koji se rješavalo za vrijeme ova zadnja 2 mandata, kad se de facto koalicijske partnere kupovalo i masno plaćalo, a niko ih nije kontrolirao. Aha, to je dakle zapravo ova rečenica koju je gospodin Čačić rekao novinarima, nismo mi HDZ-ova vlada. Pa to je bitna razlika. Dakle, ovdje su koalicijski partneri mogli raditi bilo što dok god su šutali i dok su bili zadovoljni sa količinom novaca koji su primali. Nažalost, to uvijek nije bilo dobro za građane Hrvatske. No, činjenica je, javno spekulira o podjeli ministarstava. Što znate, odnosno što nam smijete reći, broj ministarstava povećava li se, smanjuje? Ne pitam imena. To će se vjerojatno znati negdje ponedjeljak, utorak sljedećeg tjedna, jer svi čekaju da gospodin predsjednik da mandat budućem predsjedniku vlade i mislim vjerojatno unutar svake stranke postoje razgovori, ali još takvih razgovora nije bilo. Hrvatska stranka umirovljenika na ovim izborima ipak je, kako ste rekli, lukavije, mudrije, pametnije. Najbolje udavača. Najbolje udavača. Ja sam, ali baš smo prije emisije komentirali par puta, oni su se ipak potrudili to na kraju zaslužiti, što se pokazalo kroz rezultat drugih umirovljeničkih blokova. De facto nitko nije prošao osim... Kritizirali ste ih na prošlim izborima, pa zato... Pa da, ali smo kritizirali sam ovaj pristup ako zbog nedostatka, neisticanja umirovljenika u Kukuriku ili u planu 21 gdje nema neke ključne riječi koja ih vezuje za umirovljenike i najave rezova, da netko drugi to ne iskoristi i da povuče umirovljenike na sebe. I nije. I nije. Oni su na kraju se potrudili, obišli su teren i uvjerili su da imaju plan i za njih. U skladu sa novom rodnom osjetljivošću to može biti najbolji ženik, jel? Apsolutno, slažem se, prihvaćam. Dakle, ono što je konkretno budući premijer Zoran Milanović izjavio kako će nova vlast čuvati status umirovljenika. Oni ne mogu primati manje od toga što imaju jer neće imati od čega živjeti. Dakle, poručite svojim biračima smanjivanja mirovina neće biti. Pa ja ću poručiti to na drugi način. Nećete vidjeti suze ministra kao u Italiji i nećete vidjeti scenario Grčke jer je to u Hrvatskoj nemoguće. Zato što hrvatski umirovljenici su davno dodirnuli dno i oni ne mogu niže. Dakle, može se razgovarati o uštedi u mirovinskom sustavu u Republici Italiji gdje je prosječna mirovina 65% prosječne plaće, ali kod nas je to 39% i svako normalan koji je došao i preuzeo obvezu da će voditi ovu zemlju zna da tu rezervi više nema. Dakle, nema nikakvog straha da će tu svi oni koji su uredno zaradili svoju mirovinu na bilo koji način biti oštećeni i prva mjera koju ćemo provesti nakon konstituiranja vlade je usklađivanje sukladno rastu troškova života jer moramo zadržati realnu vrijednost mirovina. To je jednostavno uvjet bez koga se ne može.
Gospodine Radoš, koji će biti drugi korak, dakle, također zapravo prvi koraci nove vlade, možda već sljedeći tjedan, konkretno, evo, sektor obrazovanja. U vašem planu, Kukuriku planu, najavljujete besplatno školovanje, ali samo dakle za izvrsne studente. Proteklih godina pratili smo pobune studenata. Jedan cijeli paket Fuchsovih zakona ostao je negdje između Markovog trga, između Banskih dvora i Sabora. Što ćete s tim zakonima? Što planirate? Pa moguće je navesti samo dvije mjere. Dakle, nije samo besplatno školovanje za one koji ih redovito daju godine, nego i potpora onima koji su dobri studenti. Integracijom sveučilišta doći će do vertikalne i horizontalne prohodnosti. To je nešto što je u skladu sa svim trendovima, ali vrlo važan projekt koji ne ulazi u visoko obrazovanje, ali je priprema za to, to je obavezna osnovna i srednja škola. Plan, i što vrlo jasno piše u planu 21, da se za 4 godine sagrade nove škole, tako da sve škole osnovne i srednje nakon 4 godine rade u jednoj smjeni, što bi u mnogome utjecalo i na odgojnu funkciju i na dopunsko i dodatno obrazovanje. U malim sredinama te bi škole zapravo postali centri kulturnog i javnog života i to je jedan veliki projekt koji i naravno obavezno školovanje do prve diplome i mogućnost školovanja na visokim učilištima i školama, odnosno fakultetima svih, dakle svih koji dođu do prve srednjoškolske diplome. Dakle, to su velike stvari i naravno oni će se provesti u tom mandatnom razdoblju od 4 godine. Samo kratko mi recite, dakle, Kukuriku je pobjedio uglavnom u gradovima. Što po vašem mišljenju njihovi birači očekuju, koje promjene bi se trebali najprije osjetiti? Prije svega kulturu dijaloga. Znači, ovo što su pokazali u kampanji, makar su mučali, šutali, nije ih se moglo puno čuti, ali u principu i na taj način su promovirali tu jednu novu političku kulturu. Dakle, očekuje se da će se ipak tenzije u tom političkom prostoru drastično smanjiti, da ćemo ići pravo prema baš jednoj europskoj Hrvatskoj i u toj domeni. Dakle, da nećemo slušati one rasprave i niske i prizemne, nego ćemo se baviti zbilja ozbiljnim problemima, bitnim za Hrvatsku, jer više nema vremena za bilo što drugo. Neće biti nekakvih prizemnih igara, primitivnih, nego ozbiljnih razgovora o tome kako naprijed, kako realizirati ovaj plan i kako osigurati budućnost Hrvatske, kako osigurati izlaz iz krize. I mislim da je to sve što birači od njih očekuju. To je takav tip birača. I jedna druga razina, ako mogu dodati, je odgovornost prema biračima. Vi ne možete nakon 4, a pogotovo ne nakon 8 godina reći što ćete napraviti. Vi nakon 4 godine morate reći što ste napravili i za to dobiti novi mandat. Sad je bivša vlada, odnosno HDZ, izašao s time što će on napraviti nakon 8 godina vladanja. To je na neki način činjenje birača, ne znam, mislim, vrlo nepopularno na takav način predstaviti birača. Moja impresija je u kontaktu sa ljudima da žele odnos vlada građani bez fige u džepu. Da. Vrlo kratko. I ono što ste vi rekli da se kampanja radi od prvog dana, evo to upravo smo krenuli. Znači od prvog dana radite već za sljedeći mandat. Morate polagati račune stalno, a pogotovo nakon završetka mandata. Evo, uz ove važne političke teme pripremili smo jedan prilog iz Šibenika koji je onako konkretan. U ovoj emisiji posebno prostore posvećujemo mladima, borbi protiv nasilja među mladima. Danas čitamo o strašnom jednom zlostavljanju u srednjoj školi u Karlovcu. Naša Marina Radić istražila i donijela nove pojedinosti o jednom isto brutalnom napadu i zlostavljanju u Šibeniku. Pa ćemo onda prokomentirati i mjere koje ste pripremili na tom planu. Za 25-godišnjeg inženjera ribarstva Juru Kulazu bio je to uobičajan izlazak petkom navečer u jedini šibenski noćni klub. Ovaj po svemu uzoran mladić ni slutio nije da će mu zbog teških ozljeda glave nekoliko sati poslije život visiti o koncu. Oko 4:30 u subotu ujutro na izlasku iz kluba s leđa ga je napao 17-godišnji maloljetnik, onesvijestio ga i nastavio udarati. Jedina Jurina greška bila je što je od maloljetnog nasilnika tu večer pokušao obraniti jednu djevojku. I on mi rekao kako ga nije sram da tuče curu, šta je bilo da neko njegovu sestru ili mate udari. I Jure se oklonio, međutim on mu je zapritio odmah u disku da će pribiti njega.
Jure vjerojatno nije znao da maloljetnik ima podeblji policijski dosje s 47 prekršajnih i kaznenih prijava za krađe, demoliranje roditeljskog doma, paljenje očeva broda i automobila, za polijevanje djevojke benzinom. Sada i za pokušaj ubojstva, zbog čega mu je određen jednomjesečni pritvor. Jurina obitelj ogorčena je. Uvjereni su, sukrivac za premlaćivanje njihova sina je sustav koji nasilnika nije zaustavio. Ko dopušta takvim osobama da se šetaju uopće među zdravim ljudima? Maloljetni AA te večeri nije ni smio biti u noćnom klubu, nego u odgojnoj ustanovi u Ivancu. Maloljetnom je delikventu odgojnu mjeru izrekao Općinski sud u Šibeniku. No, Šibenski zavod za socijalnu skrb tu odluku nije proveo i to, kako tvrde, zbog prekapacitiranosti doma u Ivancu. No, u ovom slučaju nije to najgore. Iako je riječ o višestrukom nasilniku, 17-godišnjak je sve vrijeme bio bez ikakva nadzora, stoji u odgovoru Zavoda za socijalnu skrb u Šibeniku. U periodu do započinjanja izvršenja odgojne mjere, zakonodavac nije propisao mogućnost posebnog nadzora maloljetnika. To se ni u kom slučaju nije smjelo dogoditi, tvrdi Lana Peto-Kujundžić, sutkinja za mladež Županijskog suda u Zagrebu. Kada maloljetnik dobije odgojnu mjeru upućivanja u odgojnu ustanovu, ona se ne donosi sa određenim imenom i prezimenom te odgojne ustanove. Dakle, Centar za socijalnu skrb određuje u koju odgojnu ustanovu će taj maloljetnik ići. Iskreno rečeno, sve ustanove uvijek imaju barem još jedno mjesto za primitak jednog maloljetnika. Prema tome, nije se smjelo desiti da je on ostao izvan sustava ako mu je izrečena odgojna mjera. Ako mjeru nije bilo moguće hitno provesti, moralo je reagirati Ministarstvo zdravstva i socijalne skrbi, kaže Peto Kujundžić. No i u ministarstvu odbacuju bilo kakvu odgovornost. Za maloljetnog je delikventa poručuju ipak pronađeno mjesto u domu u Ivancu i prije siječnja sljedeće godine. Odluka je donesena u petak 25. studenoga. Prekasno za Juru Kulazu. Sljedećeg dana je pretučen. Odgovornima se ne smatraju ni u Šibenskoj policijskoj upravi. Tijekom večeri 26. studenoga 2011. godine nadležna policijska postaja u službi imala dostatan broj angažiranih policijskih službenika koji su učestalo i u više navrata obilazili navedeni klub. No nasilnog 17-godišnjaka primijetili nisu, a kako i bi kada je broj policijskih operativaca na terenu posljednjih godina drastično smanjen. Ima velika razina rukovodnih struktura i razina rukovođenja, a operativni dio na terenu je u jednoj ili dvije strukture. To je jedna dimenzija, znači taj broj kadrova koji ima nije adekvatno raspoređen u smislu zaštite i sigurnost građana, nego je dubina sustava postavljena, a drugo je što misli da je operativno na terenu policija opterećena marginalnim sekundarnim zadacima, dakle nije prisutna uvijek tamo gdje je žarište neko. Iako jedan mladi život visi o koncu, svi pilatovski peru ruke. Tipično hrvatski, kaže socijalni pedagog Zlatko Miliša, a spirala maloljetničkog nasilja postaje sve brutalnija. Taj isti, u ovom slučaju agresivac, on paradoksalno, ali je činjenica, postaje heroj ulice. To je žalosna činjenica, ali konstatacija. Prema tome, očigledno, ne samo da institucije palijativno, odnosno vatrogasno reagiraju, u ovom slučaju niti to nisu reagirali, nego je činjenica da im nije stalo do preventivnih programa. Jure Kulazo još je u induciranoj komi. Obitelj i dalje strepi za njegov život. Sustav je zakazao, a na Jurinom mjestu već sutra može se naći bilo tko od nas. Nažalost, u Hrvatskoj uživo često izvještavamo, prečesto o ovakvim slučajevima. Imate li plan, imate li program, imate li konkretne prijedloge kako spriječiti ovakve stvari? Čuli ste zadnje riječi naše kolegice, sustav je zakazao. Pa nasilje među mladima je velika tema, ne samo hrvatske politike. Ja sam nedavno gledao programe u kojima se to nalazi kao posebna tema. Dakle, to je pitanje stvaranja takvih odnosa u društvu u kojima će to biti manje. I ovo o čemu smo malo prije govorili, dakle, cjelodnevni rad srednjih i osnovnih škola i odgojna funkcija nastavnika koja je sada zanemarena će svakako tome pomoći. Ali ovdje se radi o neposrednoj odgovornosti ove ustanove koja je to učinila. Dakle, monitoring i nadzor na takovim najtežim slučajevima mora biti i te ustanove moraju biti dovoljno kapacitirane da imaju mehanizam rehabilitacije. Često puta mladi ljudi koji su na tom putu dođu u sredinu koja ih još više gura na taj put. Dakle, treba biti i odgojna, odnosno ta dimenzija rehabilitacije takvih mladih ljudi. No, ne čini li vam se da neki zakoni nisu jednaki za sve?
Pa, naravno, iz ovog priloga to proizlazi i ono što sam u ovoj kampanji odgovarao na pitanje konkretno naših građana, da li je u redu da nema dodira pravosuđa i socijalne skrbi. Jer ovdje svako radi svoj posao neovisno o onom drugom. Ovdje bi ta dva segmenta morala biti umrežena. Ne može se dogoditi da jedan vodi svoju politiku, a pravosuđe vodi svoju politiku. Apsolutno tu ima prostora za djelovanje. Što se vama čini? Pratili ste kampanju vrlo detaljno. Mislim, opet ću se vratiti možda na onu kulturu. Ja mislim kulturu dijaloga. Mislim da sve kreće prvo od obitelji, a s druge strane i od politike koju mi gledamo. Ako je politika nasilna ili se ponaša kako se ponašala u proteklih 8 mjeseci, onda svak na lokalnoj razini uzme sebi za pravo ponašati se kako hoće. A nadam se da će se u ovom mandatu pokazati da se može raditi drugačije. Još ću vam samo 2-3 konkretna pitanja postaviti. U predizbornoj, odnosno dok ste bili u oporbi, protivili ste Ovršnom zakonu. Bio je velika tema u našim medijima. Hoćete li ga mijenjati? Pa za očekivati je da će to na prvoj sjednici Sabora ili doći do izmjena i dopuna ili će se taj zakon ukinuti. Jednostavno ne može takav zakon funkcionirati bez zaštite najslabijih, da nekom ko objektivno ne može platiti ovrhu, da mu se gomila kamata na kamata i onda kamata na kamatu i na kraju bude ugrožena njegova egzistencija. Referendum? Vaša je predsjednica vaše stranke najavila da će odgoditi referendum. Znamo o kojem referendumu. To je logično zato što od 9. prosinca mjesec dana je, dakle, 9. siječanj, dakle, u vrlo nezgodno vrijeme, dakle, formiranja vlade, kada se ni vlada, ni javnost ne može na neki način koncentrirati na taj referendum i logično je da odgodimo referendum za veljaču, tako da bi se mogla provesti prava, dobra, informativna kampanja, jer to nam je važno. Dakle, nema nikakvih drugih razloga za odgađanje referenduma osim toga. Vaš kratki komentar. Iako ja mislim da nema straha. Za referendum se samo mora provesti kampanja, izađite na referendum. Ako izađe ona potrebna količina birača, bit će apsolutna podrška. Ali bolje je, dakle, to je jedno važno pitanje i unutar političke kulture i odnosa prema toj važnoj instituciji Europske unije koja je kontroverzna na neki način i dobro je da ta informacijska kampanja bude dobra, da ima vremena, da nije opterećena nekim drugim odnosima, da nije u skučenom vremenskom periodu. Najavljeno je ovih dana u medijima da ćete ići na ukidanje zakona o ništetnosti. Ko će mi odgovoriti? Naravno, taj zakon je besmislen. On na neki način penalizira ili gura prema nekakvim potencijalnim okrivljenicima ljude koji nisu. A osim toga, to je pitanje suradnje. Ali mi gradimo odnose suradnje i prema tome to se pitanje mora riješiti u međusobnim diplomatskim i ostalim kontaktima. I taj zakon je zapravo imao samo promotivnu, dosta prizemnu promotivnu funkciju. Prema tome taj zakon je besmislen, treba ga ukinuti. Nije riješio ništa. I nije ništa riješio, nego je zapravo pogoršao situaciju jednom broju ljudi koji su prema tom zakonu na neki način se guraju u potencijalne okrivljenike. Ovakvi brzi potezi i ukidanje nekih zakona u kojima smo činjenica posljednjih 6 mjeseci mnogo tinte na njih potrošili. Jesmo, ali činjenica je da su oni imali dovoljno vremena, znači Kukuriku ima dovoljno vremena za pripremu i nema ih 100 dana. Situacija je ozbiljna, moraju početi raditi odmah. Čini se da su se ozbiljno pripremili. Nadamo se da će i konkretno odmah raditi. To ćemo. Pa i ove konzultacije, moram reći, zato što je koalicija jasna, čista, ona ima jasnu pobjedu, ima jasne unutrašnje odnose, zato ta konzultacija oko sastava vlade zapravo traju vrlo kratko. One su počele sada i bit će gotove za tjedan dana jer je sve zapravo jasno i to je znak dobrih odnosa u koaliciji. I tvrdite nema sukoba? Sukoba naravno u politici mora biti, ali mi, nadam se, ovo što je gospodin Macan govorio, imamo i neku novu kulturu rješavanja sukoba. Jer politika je konfliktna djelatnost, ali morate znati kada se ulazi u sukob, a kada se dolazi do zajedničkog rješenja. Svjedoci smo da i unutar jedne stranke ima sukoba, a naravno to je jako ljudski da imamo različita mišljenja o istim stvarima. Radnice Kamenskog godinu dana nakon zatvaranja tvornice danas su bile kod predsjednika Josipovića povodom Dana ljudskih prava. Na tom prijemu na Pantovčaku bili su i brojni drugi pojedinci kojima su tijekom posljednjih godina kršena ljudska prava. Naš kolega novinar Drago Hedel je odlikovan, povelju je dobio i Građanski odbor za ljudska prava te Osječka udruga Nancin dijalog centar. Pratite li agoniju radnica Kamenskog? One očekuju vašu pomoć. Evo, gospodine Hrelja. Pratimo cijelu agoniju i sa velikim razumijevanjem. Ja znam da se očekuje puno od koalicijske vlade, da
taj i takve slučajeve rješava, ali opet je cijeli slučaj je upravo eklatantno nefunkcioniranje pravne države. Naš Matija Vukšić bio je s njima kod predsjednika i spustio se potom s njima i do bivše tvornice. Vama hvala na gostovanju.